Rukometni klub Gračanica organizovao je 16. međunarodni memorijalni turnir Halid Žunić. Na turniru su nastupile, pored domaćina Gračanice, ekipe Gradačca, Dervente i Spačve iz Hrvatske. O jednom od najboljih igrača u historiji gračaničkog rukometa, Halidu Žuniću, govorio je predsjednik rukometnog kluba Gračanica, Mithat Mujačić. Turnir je otvorio načelnik općine Nusret Helić. U prvoj utakmici Gračanica je bila bolja od Gradačca i zabilježila pobjedu sa 32:20. U drugoj utakmici Spačva iz Vinkovaca je sa 33:26 pobjedila ekipu Dervente. Prije utakmice za plasman odigrana je prijateljska utakmica veterana Gračanice i Sloge iz Gornjeg Vakufa Uskoplja. Utakmica je završena neriješeno 18:18. U utakmici za treće mjesto Derventa je sa 33:27 pobjedila Gradačac. Prije početka finalne utakmice predsjednik RK Gračanica Mithat Mujačić je uručio načelniku općine Nusretu Heliću poklon kao znak zahvalnosti za podršku koju općina daje ovom sportskom klubu. Asim Nezirović, počasni član Udruženja rukometnih sudija Gračanica, uručio je poklon Fadilu Memiću koji se oprostio od aktivnog djelovanja kao delegat, a priznanje je dobio i utemeljitelj gračaničkog rukometa, profesor Branko Janković. Priznanje je u njegovo ime primio bivši rukometaš Gračanice Milan Blagojević. Predsjednik RK Gračanica je također uručio priznanje gračaničkim rukometnim veteranima i Udruženju rukometnih sudija Gračanica za dobru saradnju i doprinos u organizaciji turnira. U finalu Spačva i Gračanica su odigrali jednu lijepu i vrlo borbenu utakmicu. Bilo je neizvjesno do samog kraja. Prvo poluvrijeme je odigrano neriješeno 11:11. Spačva imala prednost tokom većeg dijela drugog poluvremena i tek u zadnjih 5 minuta Gračanica uspijeva preuzeti inicijativu i sa 23:21 osvojiti titulu pobjednika 16. memorijala Halid Žunić. Za najboljeg igrača turnira izabran je igrač Gračanice Amir Sumbić. Najbolji golman je Ivan Ereš iz ekipe Spačve, dok je najbolji strijelac turnira bio Benjamin Spahić iz ekipe Gračanice. Ostale nagrade za ekipe i individualna priznanja uručili su Admir Šaković, kapiten šampionske ekipe, te nekadašnji igrači Gračanice Milan Blagojević, Hanza Salijefendić, Zvonko Šnobl, te Nedim Musi, član uprave kluba, i Nermin Žunić, sin rahmetli Halida Žunića. Turnir je kratkim obraćanjem zatvorio predsjednik Mithat Mujačić uz 16. memorijal u velikoj sali Bosanskog kulturnog centra Gračanica. Upriličena je i promocija dokumentarnog filma o historiji gračaničkog rukometa autora Dževada Muderizovića, koji je u 2 sata snimio izjave 28 bivših i sadašnjih igrača i članova uprave kluba. O gračaničkom rukometu su govorili prvi rukometaši Gračanice iz 1956. godine do ovih koji igraju danas.